poštovane dame i gospodo, dragi i vjerni, vrijedni članovi Kuda Valentinovo. Sve vas lijepo i skupa pozdravljam. Želim vam dobrodošlicu na ovaj naš dragi domjenak i ujedno da obilježimo 20 godina postojanja našeg Kuda. Došli bi i ovi naši stari osnivači Kuda, ali vidite kako je vrijeme, bolesti, korone i tako dalje. Ne bi o tome htjela, ali ja ih sve od srca pozdravljam i želim da nam se pridruže na godišnjoj skupštini. A sada još bi nešto lijepo zamolila sve naše članove Kuda da se poslikamo. Kad se poslikamo mi, onda svi skupa. Da imamo jednu vječnu uspomenu. Hvala vam lijepa. Dobrodošli. Evo, nalazimo se u mjesnom odboru Poljanice, odnosno u dvorani mjesnog odbora. Gospođo Ljubice, što ste nam pripremili? Povodom čega ste organizirali eto ovu feštu? Ovako da vam kažem, da smo ovo organizirali jedan mali domjenak na kraju ove naše godine i da obilježimo, da obilježimo 20 godina postojanja našega Kuda, koji ima 6 sekcija. Tamburaše, zbor, folklor, etno nakit, ručne radove. Evo, to je to. 20 godina, ili je to duga ili kratka povijest? Pa ja mislim da je to duga. Mi smo već dosta u trećoj životnoj dobi, ali mi se držimo, ne damo, čuvamo tradiciju lijepe naše i naših predaka. Tako. I trudimo se da to bude čim ljepše, što dulje, da se zabavimo. Imamo iza sebe svake godine, jedino ovih par godina koje je bila korona, nismo imali išli, ali mi imamo godišnje preko 100 nastupa. Diljem lijepe naše i vani, upečatljivi datumi. I nastupi su bili u Ohridu, u Poljskoj, u Italiji, u Bugarskoj, na Crnom moru, gdje su bilo 16 zemalja svijeta i odnijeli smo prvu nagradu u folkloru. Prvu nagradu u šahu i drugu nagradu u pikadu. Evo, to je to. Idemo malo u povijest, onaj prvi dan, kako je to krenulo kod vas. Čija je bila ideja da se osnovi Kud Valentinovo i zašto baš ime Valentinovo? Gledajte, Valentinovo se osnovalo baš na samo Valentinovo. Nema ovih naših koji su to osnovali. Prva predsjednica našega Kuda je bila Barica Cecelja, koja je vodila Kud 8 godina, a ja sljedećih 12. Evo, nekih ima još naših članova koji su i ovdje, ali koji su i dalje s nama. A ima oni koji su bili bolesni, nisu preboljeli koronu, nisu niti došli. Ali početak je bio jako težak. Od ništa stvoriti nešto, ali mi smo sada ponosni na to da možemo svakam ići prezentirati našu Hrvatsku i cijelu lijepu našu. Da. Kako ste rekli, imali ste nastupa, niz nastupa kako u Hrvatskoj, tako i van. Izdvojite nam ono što je vama ostalo u sjećanju i u Hrvatskoj i van. Gledajte, upečatljivi datumi najbolji su nam bili u Bugarskoj, gdje smo osvojili prvo mjesto od 16 zemalja svijeta treće životne dobi. Dugo se putovalo, napor nam put je bio, ali se je isplatio. Naši organizatori su dali puno truda, pogotovo gradska četvrt Donja Dubrava. Na tome im mi puno zahvaljuju koji su nas opremili na put. Vidite ove lijepe majice koje imamo na sebi. To nam je darovala gradska četvrt Donja Dubrava. Onda zastave s kojima smo išli i prezentirali tamo našu lijepu. To je bilo nešto prekrasno. A kod nas, evo, mi imamo svoju tradiciju, manifestaciju Popevaj lepo tak, koju organiziramo svake godine, gdje nastupa oko 10 do 12 kudova cijele lijepe naše izvana. A sad u ovo zadnje vrijeme nismo imali, jer nismo i mogli biti održati zbog korone. Ali trudimo se i hoćemo to održati da bude što dulje, što ljepše i da prenesemo na mlade naraštaje. Koliko puta tjedno se okupljate i kako odrađujete probe i pripremate se? Gledajte, mi se okupljamo dva puta tjedno. Voditelj zbora
je Branko Glavan, koji je naš voditelj zbora i uči nas svaki utorak. A četvrtkom imamo ove koreografije i folklor koje vodi naš profesor Darko Mokriš. I to se družimo svaki tjedan po dva sata, jedno po dva drugo, ako je potrebno onda još i više. Evo i večeras je takvo jedno druženje, uživate, družite se, pjevate, plešete. E, to je to. Imamo dosta naših tamburaša, to ste vidjeli i sami, koji se trude i mi svi skupa. Uz njega, evo, najbolja pjesma koju mi prezentiramo od našeg profesora koji je pokojni, Ivan Kačurov, Tamo de palme cvatu, a sad imamo ovog našeg novog violinistu koji je rođen Prigorac i on pjeva Moje Prigorje. To ste i sami čuli, na tu pjesmu smo posebno ponosni i svi se trudimo da to ide čim dalje i da to zadržimo za sebe. Odlično, gospođo Ljubice. Eto, još jedan put čestitke na vašem jubileju, 20 godina od osnivanja. Puno sreće dalje i samo tako. Dobro, hvala vama i sve pozdravljam, sve koji nas gledaju i zovemo sve nove članove da nam se pridruže, da dođu k nama i da budu kao i mi. Samo da kažemo, oni koji žele doći, pjevat, plesat, uživati s vama, družiti se, gdje mogu doći? Tu na Poljanice 203. Utorkom i četvrtkom, tako. Gospodine Srdinić, evo, svi su ponosni na vašu autorsku pjesmu Moje Prigorje. Izveli ste i zaista lijepo to izgleda. Pa nam recite, kako je došlo do ideje da skladate tu pjesmu, odnosno vaša pjesma Moje Prigorje, kako je došla na svjetlo dana? Ovako, inače se bavi muzikom, pa ima svih lijepih pjesama i dalmatinskih, i slavonskih, i zagorskih, a najmanje ima prigorskih. I nam je došao sam tak do ideje, zaka ne bi nešto ostalo i Prigorje, jedino ono Slavko Pavlović je napravio isto o Prigorju, jer jako malo ima pjesama o Prigorju. Sve drugo se pjeva, samo o Prigorju se ne pjeva. Pošto sam u Prigorju rođen, tu sam, tu živim, Prigorec sam, zaka ne bi nešto i bilo i o Prigorju. Odličan ste i violončelista. Odličan ste i violončelista. Već se bavim preko 40 godina muzikom, tak da imam i svoj bend, sviramo fešte, rođendane, svirali smo i svadbe. Sad kak je ta korona, sad dosta je toga i odgođeno. I tako, radi se pomalo. Kako vi doživljavate Kulturno-umjetničko društvo Valentina, ovo lijepo druženje, jubilej 20 godina? Pa volim, ja volim društvo, volim gdje se ljudi druže, gdje se ne priča bez veze, gdje su veseli, gdje žive, pogotovo mi ta generacija koji živimo za te događaje, za te susrete, mi smo treća dob, tako da nam to fali. Dolazite iz glazbenog područja Zagreba, Hrvatske, je li to utjecalo na vaš odabir glazbe? Pa nije baš to, ja sam inače tu iz Granešinskih Novaka, bio je jedan stariji gospodin kaj je svirao violinu i taj zvuk violine me asocirao, tako da sam ja počeo isto to ko mladi dečko, samo mi je žao kaj nisam išao u školu, kaj me nisu dali u školu, ja sam inače samo uk, tako da mi je žao kaj nisam išao u školu, kaj bi mogao nešto možda više nego kaj sam. Samo uk ste, ali zaista odlično to radite, imate svoje pjesme, odlično svirate na violini, odlično ste prihvaćeni, vidimo ambijent ovdje je zaista odličan. Pa to mi je drago, snimio sam CD, snimio sa svojim autorskim pjesama, ima još tu i o Prigorju i tako da budem probao sa dečkima nešto još strenirati u glazbiti. Eto, odlično, evo, puštamo vas dalje vašem društvu da se zabavljate, pjevate i plešete. Hvala na razgovoru i sretno dalje. Hvala i vama.
Jesi.